Poštovani gledatelji, dobar vam dan u novoj epizodi Jelačić grada. Ostanite s nama jer u narednih 25 minuta donosimo sve novosti s područja Zaprešića. Aglomeracija Zaprešić napreduje punom parom. Na terenu se odvijaju radovi unatoč kiši i vremenskim uvjetima. Nije neobično da ste primijetili postojeće zastoje u prometu, a tako će i biti dok ne završe trenutne faze radova. Pogledajte koje se ulice u gradu saniraju. Radovi u sklopu aglomeracije Zaprešić na cijelom području koje pokriva idu punom parom. Uz one radove koji su tek na tapetu, već se radi u ulici Obrubići. Nastava kanalizacije koja je radova koji su započeli prije par mjeseci. Tu ćemo imati poteškoća kod prometa. Teškoće u prometu nastupaju kada će izvođač morati proći iz ulice Obrubići u Mokričku. Ti radovi ne mogu se izvesti bez potpunog zatvaranja ulice Pavla Lončara. U sklopu tog zatvaranja ulice iskoristit ćemo priliku pa će se izvesti radovi na sanaciji odvodnje u ulici Pavla Lončara od Plodina do ulice Obrubići. Tako da bi to zatvaranje prometa sveli na minimum. Nastavno će radovi ići u Mokričku ulicu do spajanja sa Lužničkim. Najavljeni su i skorašnji radovi u Jablanovcu. U idućih 10 do 14 dana otvaraju se nove dionice. Zatvorit će se Krapinska ulica u Jablanovcu, što će izazvati dosta poteškoća u prometu, obzirom da nam je to sad jedna od važnijih prometnica u komunikaciji sa gradom Zaprešićem, između Jablanovca i Zaprešića. Radovi će se izvoditi paralelno. Izgradnja odvodnje odvijaće se u Krapinskoj ulici, dok će izvođač s radovima istovremeno krenuti na izgradnji magistralnog vodovoda od Westgate-a prema Jablanovcu. Ideja je da se prvo napravi odvodnja u Krapinskoj ulici, nakon toga po istoj trasi, odnosno pored odvodnje, ide se u izgradnju magistralnog vodovoda. Planirani radovi na zatvaranju Krapinske ulice trajaće otprilike 3 mjeseca. Ne radi se o kratkom vremenu, ali je obujam radova velik. Nažalost, nije moguće to izvesti u kraćem roku, a taj rok će nam još ovisiti i o vremenu koje nam slijedi. Dakle, ulazimo u zimski period. Ako će biti dobra zima kakva je bila proteklih godina, nadamo se da će to završiti u tom roku, ali postoji realna mogućnost da se ti radovi zbog vremena malo i oduže. Pri zatvaranju prometa u smjeru Jablanovca prema Zaprešiću, promet će biti pušten jednosmjerno iz smjera Westgate-a putem ulice Marinka Bašića. Nažalost, u drugom smjeru nije moguće pustiti promet. Aglomeracija je najveći projekt u Zaprešićkom kraju i sigurno izaziva pozornost građana. Nezadovoljstvo je prisutno jer radove nije moguće izvesti bez zatvaranja prometa i kanaliziranja organizacije prometovanja. Pa bi ovih puta htio zamoliti naše građane za jednu jako veliku dozu strpljenja i živaca. Aglomeracija Zaprešić hvale vrijedan je projekt. Najveći je to infrastrukturni projekt koji se dogodio na ovom području. Građanima će u prometnom smislu otežati život, ali koristi koje dobivaju zasjenit će trenutne teškoće. Zaprešićka zimska služba spremna je za zimske uvjete na cestama. Obavljeni su tehnički pregledi vozila kao i dostupnost ostalog materijala. 15 ekipa zimske službe cijele zime danonoćno će paziti na 120 km prometnica u Zaprešiću i okolici. Dolaskom hladnog vremena i komunalno Zaprešić priprema se za zimske uvjete na cestama. Zimska služba tako je imala pregled vozila i svih potrebnih materijala kako bi spremno dočekala zimske uvjete na cestama. Što se vidi, spremni jesmo. Danas je generalna proba, otkrivamo još zadnje nedostatke ako još ima, da ih otklonimo prije nego što krene konkretno baš zima. Soli imamo dovoljno, 220 tona je u spremištu, imamo i sipine za posipavanje brdskih dijelova, tako da možemo reći da generalna proba prolazi u redu. Dakle, imamo 15 ekipa koji sudjeluju u zimskoj službi i od njih 15 troje su na čišćenju Jablanovca, Ivanca, Westgate-a, 5 ekipa na Zaprešićkom području i 3 ekipe su na području Pojatna, Kupljeno, Kupljensko, Kruševac, Smerenje. Uz dostatne količine soli i sipine, u zimskoj službi ima i dosta vozila, kao i ekipe koja će dežurati svakog dana u svakom trenutku. U našem sastavu imamo 5 traktora, imamo 7 kamiona i imamo 3 utovarivača. Neki služe za utovar sipine i soli, dok drugi služe za čišćenje autobusnih stanica, parkirališta i tog dijela.
Zimska služba svakodnevno će brinuti o kolnicima i prometnicama diljem Zaprešića i okolnih mjesta. Čistimo, održavamo područje Zaprešića, već kako sam rekao, Jablanovec, Ivanec, Prsten Westgate-a, Šibice, Pojatno, Kupljeno, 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 Merenje, i da je to nekakvih 121 km prometnica u našem djelokrugu rada. Prošle zime zimska služba spremno je dočekala prve zimske uvjete, a tijekom cijele zime nije bilo niti teškoća, niti je nedostajalo materijala. Kako kaže voditelj službe, zime su sad sve duže, ali manje je padalina. Pa obzirom da gledamo ove tendencije kako jesu zadnjih godina, zime su u principu sve slabije i slabije. Nemamo koliko padalina, koliko u principu ima više problema vezano za poledice i takve nekakve stvari. Tada u principu preventivno posipavamo vezano zbog poledica, a sve manje i manje zbog snijega. Prošle godine je bilo sve u redu, prošlo je kako treba i nije bilo nikakvih problema. Naravno, ovim putem skrećem pozornost građanima da u slučaju takvih situacija gdje je potrebno izaći sa zimskom službom van, da se vozila uklone sa cestovnog dijela da bi mi mogli izvršiti svoj posao, jer najveći je problem kad u ulicu ne možemo ući zato jer neko vozilo stoji na prometnici. Naravno, napominjem, još skrećem pozornost da bi bilo dobro da se građani isto pridržavaju svog dijela, to jest da očiste ispred svojih dvorišta snijeg, kako bi se na tom dijelu bilo moguće hodati. Iz zimske službe još jednom mole građane da obrate pozornost na dijelove ispred svojih dvorišta i prilaza, te da brinu o njima. Kad padne snijeg, mole da se isti i počisti, kako bi pješaci nesmetano mogli hodati gradskim ulicama. U Zaprešiću je sve više biciklista i onih koji se koriste alternativnim načinom prijevoza. Međutim, nekima smetaju biciklisti koji se voze šetnicom, odnosno trgom Ivana Pavla II. Stoga smo pitali naše sugrađane gdje se krije nezadovoljstvo. Postoje li uopće kakve teškoće? Zaprešička šetnica omiljeno je mjesto Zaprešićana za uživanje u kavi, šetnji, ali i vožnjom biciklom. Upravo je ovo zadnje nekim sugrađanima problem jer smatruju kako biciklistima nije tu mjesto. I mi smo prošetali šetnicom te unatoč tmurnom i kišovitom danu porazgovarali s nekolicinom građana i vidjeli što oni o tome misle. Kad ti iza leđa potiho dođu, možete zakvačiti. Pogotovo starije ljude koji su gluhi veći. Tiho kaj smrt dojde, znaš, to mi je. Ovo kaj ima buku, barem je to pokazatelj. Zavisi kako koji dijete, kako ko. Neko voze brzo, neko sporo, kako mi paše. Vama ne smetaju? Meni ne smetaju. I ne smetaju mi, stvarno mi, naprotiv, jako mi je lijepo vidjeti kad vidim bicikliste. Jako lijepo i svaka pohvala. Pa, mogu vam reći da je električni romobili, isto je super. Ne? A jedino tu možda po šetnici dječica koja su nestašna, a to oni nisu opasni za pješake, ako se oni malo voze, a to svi znamo koji smo imali dječicu i unuke, da je normalno. A inače svaka čast biciklistima po Zaprešiću, svaka čast. Nisam imao nikad neugodnosti, ljudi obađu mene, ja obađem njih i s kim idem i tako, nije nikakav problem baš. A kako bi se izbjegavanje pješaka i biciklista najbolje riješilo, građani kažu uz pomoć posebno označenih staza za bicikliste. Pa sad, što da kažem, trebamo se voziti, ali da je označeno da je staza, bilo bi bolje. A Pavle Lončar je samo trotoar, nema za bicikliste, znači da ovdje se vozimo sasvim normalno. Nemam neko loše baš, da mogu reći da je nešto loše. Normalno, vozi se ljudi, kud se mogu proći kad nemamo te staze baš. Napravljene kao što bi trebalo bilo, kao što je u Njemačkoj, svakdje imate baš za bicikli. U svakom slučaju sugrađani, pješaci i biciklisti nemaju probleme jedni s drugima. Dapače, dobro se slažu i na cesti i na šetnici. U ogranku Matice Hrvatske u Zaprešiću predstavljena je knjiga Iskaz neizrecivoga u poetici Side Košutić. Prvo veće znanstveno-sintetsko djelo o nedovoljno istraženoj hrvatskoj književnici. Knjigu je napisala Kornelija Kuvač-Levačić, izvanredna profesorica na Zadarskom sveučilištu. Znanstvena studija Iskaz neizrecivoga u poetici Side Košutić autorice Kornelije Kuvač-Levačić ugledala je svjetlo dana na koje želi povući prešućivanu hrvatsku književnicu i pjesnikinju Sidu Košutić. Moj je poglaviti cilj bio pristupiti njezinim tekstovima iz jednog specifičnog kuta, to je zapravo postmodernistički pristup jeziku. E sad, zašto?
zato što sam u njezinim tekstovima primijetila da ona u središte stavlja jedan problem, a to je kako iskazati ono što je zapravo neizrecivo. Kroz neizrecivo iskazivala primjerice i najveće ljudske patnje. Neizreciva je za nju bila i ljudska zloća, ljudska zloba. Neizrecivim je smatrala osjećaj, recimo, zlostavljanog djeteta od strane majke. Neizreciva joj je bila i ljubav, milost. Pa ja sam pročitala ovu knjigu i sa onako nemalim oduševljenjem otkrila da zapravo knjiga je podjednako kao o književnosti i o, dakako, o Sidinu, o opusu Side Košutić, ali i o jeziku zapravo. I o tome kako jezik može izricati ono što želimo da izrekne. Sida Košutić rođena je 1902. godine u Radoboju, a za sobom je ostavila rukopise romana, Koljevka, Velika šutnja i Pogašena svjetla, koji do danas još uvijek nisu objavljeni. Ona je jedna od hrvatskih književnika i književnica, a poglavito književnica, koje su zapravo ostale zbog različitih razloga, kod nje se radilo i o političkim razlozima, prešućivane. Meni je cilj bio i jest da se jednoga dana objave barem izabrana, ako ne i sabrana djela Side Košutić, gdje bismo mi ne samo ponovno objavili neke tekstove koje više ne možemo nabaviti u knjižarama, nego bismo objavili upravo i te romane koji bi opet dali novo svjetlo na Sidu. Na pitanje treba li prvo pročitati knjige Side Košutić ili ovo znanstveno djelo o znamenitoj hrvatskoj književnici, profesorica Kuvač-Levačić ipak poziva da Sidine knjige budu prve pročitane. Iza putopisnog predavača Tomice Kristića vrlo je veliko putovanje. Ono je počelo 2015. godine, a završilo 2019. u drugom kraju svijeta. Tomica je stopirajući došao ne do Makedonije, ne do Turske, nego na Novi Zeland. Tomica Kristić odlučio je otići na Novi Zeland. Za odredište je odabrao jugozapadni dio Tihog oceana upravo zato što je daleko, da put može trajati što duže. Puno volje i najviše odlučnosti. To nekako sprstavam na nekako najvažniju činjenicu. Tomici je na usputnim postajama bilo i dobro i loše. Našla su se tu i iznenađenja koja su preduhitrila njegova očekivanja. O svom iskustvu govorio je na predavanju u gradskoj knjižnici Ante Kovačića Zaprešić. Najviše sam se iznenadio u Iranu kad sam došao tu zemlju. To gostoprimstvo tih ljudi mi je bilo predivno. Indonezija, isto jako dobro, Himalaja, Novi Zeland, Australija, ma biti puno država. Bilo je to putovanje u međuzemlje, kako i tematska knjiga ovog svjetskog putnika nosi ime. Iščitavajući listove knjige, očekujte dašak Tomičinog velikog putovanja. To je prvi dio trilogije koja opisuje moj put od Hrvatske pa sve do Vijetnama. Znači prvih 14 mjeseci putovanja i zapravo sad će to prezentirati. Taj put ljudima. Ljudi će pomisliti da je ovaj putopisac potrošio vrlo velik iznos novca. Međutim, krenuo je na put nakon što je dao otkaz na radnome mjestu kinooperatera. 1500 eura je. Pa evo, štedio sam nešto, ipak je to nešto. I s tim sam krenuo na taj put. A i po dolasku u Novi Zeland ostalo mu je nešto novca. Nisam potrošio sve, imao sam još nešto da bi dovršio putovanje. A s obzirom na odlazak preko granice u vremenu koronavirusa i novih mjera, ne znamo hoće li tako skoro put, barem sličan ovomu, moći biti ponovljen. Moći će se, ali evo još, mislim da još godinu i pol će biti malo škakljivo, dok se to sve ne smiri. Ali nakon toga mislim da će biti, trebalo bi biti normalno, pa ćemo vidjeti da li je to moguće opet. A mislim da je, treba biti optimističan. Tako Tomica nakon Novog Zelanda već ima sljedeće planove. Imam neki drugi plan, sad ću pješačiti. Posjetitelji su uživali u putopisnom predavanju autostopom po svijetu. Kako i ne bi kad je avanturist Tomica u 4 godine prešao 40.000 km putem 25 država i 3 kontinenta, stopirajući. U Zaprešiću je održan međužupanijski stručni skup na temu poduzetništva u učeničkom zadrugarstvu. Predstavljen je projekt učeničke zadruge Ban, srednje škole Ban Josip Jelačić, Banov Brk. Na međužupanijskom stručnom skupu održanom u Zaprešiću okupljenima je prezentiran projekt učeničke zadruge Ban, srednje škole Ban Josip Jelačić, Banov Brk.
Okupljeni su tako mogli saznati sve o projektu, od njegove ideje pa do same realizacije. U našoj školi smo se našli na ovom međužupanijskom stručnom skupu. Radi se o tome da smo u našoj učeničkoj zadruzi Ban napravili jedan projekt koji se zove Banov brk, pa smo ga u biti htjeli tu predstaviti od početka, znači od same ideje pa do realizacije, do samog produkta naše učeničke zadruge i ovog projekta. Evo, meni je drago što su došle kolegice iz drugih škola i drugih županija. Osobno ja sam iz Sisačko-moslavačke županije, dugo sam u zadrugarstvu, ali danas sam nešto novo naučila, ili ovo viši nivo srednje škole, jer radim u osnovnoj školi. I recimo mogu reći da sam pokrpala neke svoje rupe kako izvrsno prezentirati rad učeničke zadruge i plasirati na tržište. Više učeničkih sekcija sudjelovalo je u izradi Banovog brka, od same izrade proizvoda pa do njegove ambalaže. Na taj način učenici su dobili priliku primijeniti teoriju koju su naučili u praksi, te se tako što bolje pripremiti za tržište rada. Pa mislim da pogotovo za moj smjer to će mi jako puno koristiti, jer kao tehničar za računalstvo ja stalno trebam raditi sa tim strojevima i ovakva neka, to je mi na način praksa, jer gledam kako stroj funkcionira, kako se radi na njemu, kako se to sve spaja i tako da mislim da će mi to jako puno značiti za budućnost. Tako da vide da nije to samo doći, odraditi, idem, nego treba biti ozbiljan, treba se primiti posla. Odlično iskustvo za evo danas, sutra, sad kad odu iz srednje škole, oni su mladi ljudi spremni za posao, te vide da moraju imati, odnosno i sami od sebe i da netko drugima od njih neka očekivanja koja moraju ispuniti. Krajnji cilj projekta Banov brk je da se on zaštiti, te da postane promotivni proizvod srednje škole kao i zaprešičkog kraja. Priznati hrvatski umjetnik Damir Facan Grdiša u Vršilnici je postavio svoje nove radove iz ciklusa Izbjegavajući crnu. Ciklus je nastavak prethodnog, a Damir je dodatno produbio i razvio svoja tematska područja. U tonovima spaja suprotnosti more i grad. Spoj mora i grada, karakterno dva suprotna motiva kroz apstraktni pristup, umjetnik Damir Facan Grdiša uspješno je spojio u svojoj izložbi Izbjegavajući crnu, koja je postavljena u Zaprešićkoj Vršilnici. Koristim tehniku u kojem nižem tonove, inače vedrih boja, i ne mogu uvijek predvidjeti kad ću doći do kraja, znači do crne. I sada neki puta dođem ranije do crne i onda prekidam tu formu i ponavljam opet sa drugom bojom i cijelo vrijeme se trudim da slika ne bude pretamna. Svakom dijelu prethodi izrada skice u manjem formatu koje kasnije Damir prenosi na veliki papir, odlučujući hoće li konačni motiv biti nevjerojatna snaga mora ili sociološki aspekt grada. A ovo je nastavak uspješne izložbe Konfrontacija prostora, koja je predstavljena u nekoliko hrvatskih gradova. Izbjegavanje crne autor je nastavio s razvojem svojih tematskih područja. Ali došlo je do nekakvih stilskih razlika, odnosno razlika u samom likovnom jeziku. S jedne strane nema više toliko naglašenih kontraste između najdubljih i najsvjetlijih tonova, već je više se drži nekakve sredine. A s druge strane, dok su prije bile jasno razdvojene te neke cik-cak forme i obli valovi, ovdje ih stavlja u neke veće cjeline gdje različite karaktere linija objedinjuje u veće, što možemo vidjeti i za nas. More, zato što me zaintrigiralo tema koja je možda najeksploatiranija i u komercijalnom i u kič obliku. Druga tema je grad u kojem dominira, znači, tople boje i nekakva konstrukcija bliža realitetu, znači, tih kubusa. Ova zanimljiva izložba akvarela na papiru za posjetitelje Vršilnice otvorena je do 13. prosinca. Svakako je vrijedno posjetiti je i iz prve ruke vidjeti ovaj jedinstveni rad akvarelima koji je ispunjen detaljima posebice gradske tematike. U gradskoj knjižnici Ante Kovačića Zaprešić održana je prva, odnosno uvodna radionica kreativnog pisanja poezije pod vodstvom Zorice Krstičević-Avdagić. Polaznici su imali priliku naučiti kako od jedne riječi stvoriti poetsku cjelinu. Kako iz jedne rečenice ili riječi izvući emociju, dobiti dubinu ili je pretočiti u pjesmu? Ljubitelji poezije mogli su to saznati na uvodnoj radionici pisanja poezije pod vodstvom Zorice Krstičević-Avdagić. Što je nužno za pisanje poezije? Papir i olovka. To je sve. Što polaznici mogu naučiti? Pa ja se nadam da mogu mnogo. Danas ćemo naučiti da otvorimo prozore.
da je od svega moguće napraviti sve. Znači, danas ćemo napraviti kratku priču, napravit ćemo od toga pjesmu, napravit ćemo rečenicu, napravit ćemo svašta. Naprosto od jedne rečenice, od jednog zvuka možete načiniti mnogo. Evo, a onda ćemo se tek s time još poigrati. Za pisanje poezije važno je otvoriti prozore, kako kaže voditeljica, spajati obzore i širiti ih. Već godinama to radite, da li možete komparirati neke koji su bili na početku pa sad već s nekim odmakom vremenskim napravili nešto? Pa ja sam imala sreću da to nešto što jesam radila s ljudima, da je to bilo sa vrlo kreativnim ljudima koji su već imali nekakve ovoga, tako da kažem, iskrice u sebi i nekakve ideje, neke stvari koje su radili. Onda smo mi krenuli od jednoga ka drugome. Znači, ako su radili dječje pjesme ili slikovnice, onda smo krenuli ka kratkoj priči ili poeziji za odrasle. Znači, bitno je da se svi prozori otvore, tako da možemo sve raditi, izlaziti uz jednog u drugo. Nema veze da to bude vrhunsko djelo. Važno je stalno raditi i da se ti obzori šire i spajaju na neki način. Iako romantična poezija još uvijek dominira, u poeziji se mogu naći i druge inspirativne teme poput okoliša i ljudskih prava, što su ujedno i teme važne za stoljeće u kojem živimo. U Zaprešiću je održana tribina o mitrovdenskim makedonskim običajima. Predstavljena je izložba povijesnih fotografija, makedonske grnčarije, tkanica i vina. Kulturu i običaje makedonskog kraja odlikuju tradicionalna obilježja koja svjedoče o njihovoj bogatoj povijesni nasljeđu. Tako se na druženju u Zaprešiću govorilo o mitrodnevskim makedonskim običajima. Pa danas smo se okupili da predstavimo makedonske mitrovdenske običaje, a to su običaji s kojima počinje zimski period, znači kad je obrano grožđe, kad je stasalo vino, pa mi na neki način popularno izovemo i makedonske vinske običaje. Makedonija je upravo poznata po svojim autohtonim vinima, poput vranca i kratošije, te ima mnogo predaja o tome kako je vino dobilo na svojoj važnosti. A pogotovo to da je kad je kroz polje išla Bogorodica, onda svako od ovih od raslinja joj se poklanjalo, jedino jasen, bršle, nisu se poklonili i ona ih je proklela da nemaju rod. A loza joj se prva poklonila i ona je rekla da će rađati vino i da će se s njim pričešćivati, tako da ju je nagradila. Valja naglasiti kako u Zagrebačkoj županiji djeluje 9 vijeća nacionalnih manjina, koje Zagrebačka županija u svojim programima prati financijski. Ovo današnje događanje je u stvari jedan od programa, jedan od aktivnosti makedonske nacionalne manjine u kojem smo upoznali dio njihovih običaja, a ono što je posebno zanimljivo i važno, to je prilika i za njihove susrete, ali i da Zagrebačka županija još više produbi i upozna odnos i bogatstvo koje ima na svom području. Za glazbeni program pobrinuo se jedan od najatraktivnijih makedonskih društava u zemlji, vokalno-instrumentalni sastav Ezerki i Sedum Osmini. Zavičajno ekološko društvo Zaprešić povodom Dana grada Zaprešića organiziralo je 16. Zaprešićku kajkavsku večer. Zavičajno ekološko društvo kroz brojna događanja radi na očuvanju kulturne baštine. Ovo je jedno u nizu bogatih događanja koja nude. U Zaprešićkoj vršilnici održana je 16. Zaprešićka kajkavska večer. Održalo ju je Zavičajno ekološko društvo Zaprešić, čiji primarni cilj je očuvanje zaprešićke kulturne baštine i njegovog karakterističnog govora. Večer se sastojala od dva dijela, glazbenog i literarnog, a predstavili su se lokalni pjesnici kao i glazbeni gosti iz Bregane. Kut Licitari, to je tamburaški kut iz Bregane, znači u muzičkom dijelu. U literarnom dijelu su nam bili gospodin Goran Gatalica, bila je Marica Planinšak i bila je Milica Balenčak. One su čitale zbirke iz svojih pripovjeti koje su ove izdale zbornike svoje. Večer je bila izuzetno dobro posjećena, što je s obzirom na pandemiju koronavirusa iznenadilo i same organizatore. Sve bilo je
krasno veće, ljudi su bili jako zadovoljni i bilo je dosta posjećeno, tako da ja kao predsjednica Zavičajnog ekološkog društva moram reći da sam bila jako zadovoljna zato što su bili gosti jako zadovoljni i izvođači i gosti su bili prezadovoljni i jako im se dopala kajkavska veća. 16. tradicionalna zaprešička kajkavska večer okupila je ljubitelje lokalne kajkavštine, a organizatori naglašavaju da svakako planiraju održati ovu lijepu tradiciju. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jednog Jelačić grada. Pratite nas i sljedećeg puta kada donosimo sve novosti s područja Zaprešića. Lijep pozdrav!